Poštovana gospoda, dobar dan. Izvinjavam se na kašnjenju ove konferencije za tisak. U zadnji trenutak gospodin Mamić nam je htio minirati naše pregovore sa braćom Šarbini. Uspjeli smo ih dovesti i nadamo se da će na polju napraviti svoje najbolje igre. Doveli smo dvije najveće zvijezde prijelaznog roka i vodili smo pregovore zahvaljujući gospodinu Jaki Andabaku, Ivici Šurjaku i doveli smo te pregovore do kraja. Osobno sam vrlo ponosan na moj prvi posao u nogometnom klubu Hajduk. Nadam se da će ovakvih slučajeva biti sve češće i da ćemo dati sve od sebe da ovaj klub vratimo na ono gdje mu je mjesto. Ja ne bi dalje duljio, prepustio bi riječ našim dečkima, starijem Ahmedu, pa možete dalje. Pa evo, ja bih vas najprije lijepo pozdravio svih i mogu reći da sam stvarno iznenađen u koliko velikom broju vas je došlo. Kažem, prvi dojmovi su još, stvarno sam oduševljen kako smo primljeni, kako su se vodili razgovori. Mislim da napokon sam sretan što je ovo sve završilo. Cijeli prelazni rok se priča da moramo da se mora prodati Anasa ili mene da bi Rijeka preživjela. Kažem, ja bih se zahvalio cijelom stručnom stožeru Hajduka, posebno predsjedniku koji je, ja mislim, bio stvarno ključan u svemu tome i ja bih se još jedan put, kažem, zahvalio. Dogovorili smo se u roku 5 minuta, sve je bilo jako, jako korektno s naše strane i ja i Ana smo stvarno oduševljeni time. Kažem, na nama je da opravdamo to povjerenje jer, kažem, mi smo tu došli igrati i nadam se da ćemo opravdati povjerenje koje smo dobili od tih ljudi. Na nama je da počnemo trenirati, pripremimo se što bolje i normalno da opravdamo to povjerenje. Bog svima, pozdrav svima. Evo, mogu reći da sam jako sretan. Evo, kad smo se spuštali niz gore, niz cepenica, evo, osjećam kao da je 15-20 kila sam lakši. Stvarno, evo, puno se pisalo već 2 godine i stvarno mi je sad puno lakše i sad se mogu normalno samo posvetiti nogometu, a ne više ni novinama, ni transferima i stvarno, evo, došao sam u veliki klub, došao sam osvajati naslove, boriti se za naslove i za vrh. Jako sam sretan što su došli u takvom velikom broju koji brat, što su nas stvarno dočekali ko neke zvijezde. Mislim, ne osjećamo se kao zvijezde, ali stvarno s ovim dočekom sam vidio da nas cijene i evo, jedva čekam da počnu utakmice, da opravdamo ovaj veliki novac što je uložen u nas. Evo, došao sam, stvarno nije mi žao što sam došao u Hajduk, došao sam s bratom i stvarno mislim da možemo puno pomoći Hajduku. Prvenstvo je tek počelo i nadam se da već od ove subote, nadam se da ćemo pobijediti Intera i da ćemo krenuti prema gore. Evo i došao sam stvarno, jako sam zadovoljan, nadam se da ću ovdje biti bliže reprezentaciji, da je ovo jedan iskorak u mojoj karijeri i siguran sam da ću samo ići prema gore, da ću napredovati i to je meni prvenstveni bio cilj što sam htio otići iz Rijeke. Znam da je ovo puno veći klub, da će igrati puno jače utakmice, puno bolji uvjeti za treniranje i mislim da je to bio jedan od ključnih dolazaka ovdje. Ja se u prvom redu zahvaljujem gospodinu gradonačelniku Kerumu, gospodinu Dabaki, predsjedniku Svaguši i svim članovima nadzornog odbora na povjerenju. Svi znamo da se Hajduk nalazi u jednoj teškoj situaciji. Ispali smo iz Europe. Po meni igrači ne pružaju ni 50% svojih mogućnosti. Ipak mislim da se moramo okrenuti prvenstvu, znači onome što nas čeka. Ja smatram da ova momčad Hajduka ima jednu određenu kvalitetu i da mislim drugčije ne bi ni dolazio u klub. Stavite do njih.